Intencija ovoga, naglašavam, radnog materijala je bila da se prvenstveno probleme koje smo mi uočili u upravljanju, operativnom upravljanju prometa u mirovanju, pretočimo u jedan radni materijal koji bi onda trebao biti izbrušen sa svim mjerodavnim institucijama u gradu Splitu i onda kao prijedlog da ide na gradsko vijeće gdje će se dodatno raspravljati o tom istom materijalu, da li će se usvojiti ili ne. Ono što je drugo bitno naglasiti da trenutna odluka koja je na snazi po kojoj Split Parking funkcionira, koje je izglasalo u gradsko vijeće prije 10 godina uz nekakve izmjene 2012. godine, omogućava naplatu sirogoji. Što znači, ako gradonačelnik odlukom svojom želi da se uvede naplata na sirogoju, ja i vi sigurno znamo da toga vrlo vjerojatno neće doći, ali postojeća odluka omogućava da se uvede naplata u svim dijelovima grada, područja grada Splita. Stoga bih vam pokazao prvi ovaj naš na projektoru trenutne zone grada Splita gdje se naplaćuju parkirališta. Parkirališta, kao što vidite, imate prvu zonu naplate. To je doslovce uži dio gradske luke, uži dio centra grada, to je prva zona i druga zona je sjeverni dio grada Splita. Sve ovo drugo, pa sve do Sitnoga je treća zona u postojećoj odluci. Znači, postojeće stanje, prva, druga i sve drugo je treća. Ono što ću vam pokazati na sljedećoj mapi je da vidite dokle je naplata došla u ovih zadnjih 25 godina od kako je Republika Hrvatska. Kao što vidite, crvene linije su prva zona, ulična naplata, plave su druga zona i pet parkirališta u trećoj zoni. Bačvice, Poišan, Monterova zgrada, Vinkovačka ulica, Domovinskog rata i kraj garaže Sukorišanska produžetak. I to je sve što se naplaćuje trenutno u trećoj zoni. Zato naglašavam da postojeća odluka omogućava da gradonačelnik stavi u naplatu bilo koju ulicu. Naravno da se to ne radi, pogotovo se ne radi jednostrano, nego sve zadnje ulice koje su uvedene u naplatu bile su isključivo uvedene na traženje stanara. Evo konkretan primjer mogu izdvojiti od Bijankinijevu, gdje su imali veliki problem jer je tu bilo besplatno parkiralište. Tu bi se parkirali praktički svi oni koji putuju lukom na otoke i 7 dana bi zauzeli parkiralište i stanari ne bi imali gdje parkirati. Od kako je uvedena naplata, stanari imaju povlaštenu kartu, a svim ostalima je malo skupo za ostaviti vozilo 7 dana u toj ulici. I tu je problem riješen. Znači, isključivo na razgovore, na observacije i takvih primjera imamo još, da sad u pripremi imamo još nekakve ulice koje u dogovoru opet sa Kotarima, sa njihovim problemima pokušavamo riješiti i na taj način dovesti reda u veliki problem prometa u mirovanju u gradu Splitu. Može samo jedno pitanje, možete spomenuti tu Bijankinijevu. Može. Koliko stanara tu ima pretplatu, a koliko ih je na listi čekanja? Upravo te podatke mogu vam dostaviti, ja vam sad točno. Problem je upravo ove odluke. Šta stanar koji dobije pretplatu ovdje, on nije dobija samo za ovu ulicu. On je dobija za cijelu prvu zonu i to mi smatramo problemom. Ako je netko stanar u Bijankinijevoj, nije stanar na Mateušici. I to, zato smo išli na ove kotarske zone, da stanari na Bačvicama za simboličnu cijenu mogu parkirati na području svoga Kotara. Ali oni nisu stanari na Mateušici, na drugom dijelu grada, kako je malo prije sam vam pokazao, u zoni prve zone. Broj ljudi koji podnose zahtjev je prevelik. Imamo izdatih više pretplata nego parkirnih mjesta. Nemamo jasno definirane kriterije. Za dodjelu mjesta imamo liste čekanja.
I te liste čekanja se gotovo da i ne miču, jer neko ko dobije pravo parkinga, to pravo praktički... Ne, ne, da je problem u Bekinjove sa stanarima riješen, ako ljudi često za liste čekanja, znači da nije? Ne, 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 riješen je u smislu da mogu naći parking. Kad je otvoreno u Bjankinjoj, sigurno da su tražili određeni broj za stanare parking mjesta. Da li je riješen problem u cijelosti? Nije, pa zbog toga i je prijedlog ovoga radnog materijala. Marko, pardon, mogu ja? Može. Dakle, ok, to je svakako jedan dio problema, dakle, da turisti, ljudi, ne znam, koji odlaze na otoke i tako, koji su trenutno borave u gradu, parkiraju na mjesta na kojima bi se, recimo, trebali parkirati stanovnici tih kvartova. Međutim, ja mislim da je temeljni problem i temeljna postavka od koje se treba krenuti, a to je da fali parkirališnih mjesta, bez obzira na turiste ili ne turiste. Ja sam konkretno u Spinutu, jučer smo razgovarali, što bi meni donijelo, dakle, ti 40 kuna koje bi ja mjesečno izdvojio, bi li ja mogao naći mjesto i onako ga ne mogu naći, sad bi još treba i platiti, a bi li naša mjesto, ako fizički, dakle, broj slobodnih mjesta ostaje uvijek isti. Ovako, upravo, ja moram reći, pogodili ste u sam meritum stvari. Znači, trenutno na Spinutu je samo u jednom dijelu naplata. Ovo nije odluka koja je za danas i za mjesec dana ili za godinu dana. Ovo je jedan strateški dokument koji definira platformu za buduće razdoblje. Ono što je u našem, i to znate da je u planu 2500 novih parkirnih mjesta koje bi trebali u kratkom periodu doći, i meni je iskreno žao što smo izgubili gotovo godinu dana zbog problema sa gradskim vijećem i donošenja nekakvih predranji kako bi se počelo sa gradnjom tih garaža. Međutim, ova odluka je, evo, zadnji put kad je odluka ova donešena, mislim da je bila, nemojte me držati za riječ, ali mislim da je bila 2006. godina uz nekakve korekcije 2012. godine itd. Još ću doći na tu temu vezano za gradnju garaža. Ono što je svima nama jasno i što ste vi postavili pitanje, da trenutni kapaciteti, a to je 1300 parking mjesta na uličnom parkingu, ne može zadovoljiti 92.000 registriranih vozila u gradu Splitu, sa mjestom prebivališta u gradu Splitu. To je nama svima jasno i te probleme vidimo. Izlazak radnog materijala u medije je upravo htio da na jedan transparentan način se ukaže na svijest i na problem parkirališta u gradu Splitu. Da se povede ona rasprava. I da se povede upravo tako. Ono što želim posebno naglasiti, mi smo mogli pripremiti ovaj radni materijal, ne izvijestiti medije o ovome, predati na gradsko vijeće, znači preko gradskih službi, i onda u 5 dana bi se trebalo o tome bez javne rasprave o tome. Upravo je bila intencija da se uključe svi mjerodavni, pritom mislim prvenstveno na kotarska vijeća, predsjednike Kotara. Mislim na sve one koji su zainteresirani, koji imaju dobre prijedloge, da se uključe u ovo i da nam pomognu da dođemo do što boljeg rješenja kako bi i građani i turisti i svi oni koji dolaze u naš grad mogli dobiti što kvalitetniju uslugu parkirališta u gradu Splitu. Mi nismo tvrtka najpametnija na ovom svijetu, ali sigurno ono što imamo da svaki dan se susrećemo s tim problemima i upravo smo te probleme htjeli pretočiti u ovaj jedan dokument. Intencija ovoga radnog materijala, naglašavam, radnog materijala s kojim nisu upoznati ni gradonačelnik, ni njegovi suradnici, ni gradske službe, je bila da se prezentira javnosti i da se to počne polako uključivati i Kotarevi, i mediji, i svi, pa čak i evo i sveučilište u dijelu kojem nam može pomoći u donošenju jedne kvalitetne odluke na rješavanje problema prometa u mirovanju. Ono što sam ja siguran da ćemo, ovo jesu onak problemi, jako je negativno odzvonilo u medijima, ja sam toga svjestan.